Kaj bo čak trail, već treću godinu za redom je utrka međunarodnog karaktera koja natjecatelje iz kotline Vijugave rijeke Krapinčice vodi vrhuncima oko Krapine i naravno sa startom i ciljem gdje je drugdje nego na ovom prekrasnom mjestu na nalazištu krapinskog neandertalca. Treću godinu za redom imamo rekordan broj prijava trkačica i trkača iz cijele naše lijepe Hrvatske, ali moram naglasiti da imamo dosta natjecatelja prijavljenih iz inozemstva, i to iz Slovenije, Mađarske, Austrije, Njemačke, Francuske, imamo čak i prijavu iz Haitija. Čak 10% prijavljenih trkača su naši susjedi Slovenci. Trenutno smo na preko 400 prijava, 300 i nešto potvrđenih trkača i kroz 2 tjedna mislim da ćemo prebaciti brojku od 400 natjecatelja. Staze koje Kajmuščak Trail nudi su dostupne svima. Znači imamo stazu od 9 km sa 440 metara ukupnog uspona, imamo stazu od 14 km sa 950 metara ukupnog uspona i našu najdužu, najtežu stazu od 34 km sa 2050 metara ukupnog uspona i silaska. Dobar dan svima, također sve vas srdačno pozdravljam u ime Muzeja Hrvatskog Zagorja, Muzeja krapinskih neandertalaca i svoje osobno. Moram izraziti zadovoljstvo što eto treću godinu, kako je Ante napomenuo, ova odlična stvar kreće upravo ovdje s Hušnjakova iz muzeja. Nastavak je to jedne dobre suradnje između vaše udruge, ali muzej kroz godinu sudjeluje vrlo dobro sa ostalim sportskim udrugama s područja grada Krapine i lokalnom zajednicom. Odlična je ovo promocija i samome muzeju, obzirom da smo čuli da dolaze gotovo iz cijelog svijeta natjecatelji. Gospodin Radak je počeo sa predstavljanjem trejla, međutim trejl je samo dio programa Ljeto u Krapini, a Ljeto u Krapini odmah možemo i podijeliti u jedan od segmenata, a to je Noć krapinskog pračevijeka i Ljeto u Krapini. Noć krapinskog pračevijeka koja započinje sljedeći tjedan, 14. do 16. 6. Tradicionalna manifestacija, 18 godina se održava, evo punoljetni smo i na neki način prepoznatljiva manifestacija na području grada, županije, pa možemo reći i šire. Od zabavnih programa, odnosno koncerata, do roštiljijada, do različitih radionica za djecu, i ove godine jedan novi program, festival demo bendova, nešto za mlade, tako, i oni koji se osjećaju za mlade, mladi. Međutim, moramo još napomenuti da kroz cijelo ljeto, nadamo se čim duže, ćemo pratiti i našu nogometnu reprezentaciju na samom evo nalazištu na pračovjeka. Ja ću samo napomenuti da je ovo 8. sezona lige i za nas je više od 50 utrka u ovom centralnom dijelu Hrvatske. Uvijek nam je prioritet da imamo jednu utrku iz Hrvatskog Zagorja iz jednostavnog razloga jer su ljudi ovdje dobro došli. Ovdje to nije samo sportska manifestacija, nego organizatori u Hrvatskom Zagorju uvijek nude nešto više, pa se o tome osim utrke imamo uvijek i nekakvu gastronomsku ponudu, da ne kažem ovo iće i piće, a s druge strane uvijek je interes ima nama da ljudi koji dolaze na naše utrke i isto tako zadovoljni sa njih odlaze. Kad ljudi kažu Hrvatsko Zagorje, Zagorski bregi, misle da su to nezahtjevni tereni, ali ja mogu reći da je Kajbumščak ove godine jedna od najzahtjevnijih utrka u našoj ligi, tako da ovi dečki koji cure, koji će trčati najdužu dionicu, to su stvarno kvalitetni sportaši i očekuje ih dosta toga znoja, pogotovo što je utrka krajem 6. mjeseca kad su i vremenski uvjeti dosta zahtjevni.